kancelare, ili tako? Meni je naravno jasno što je bespovratni ventil, odnosno nepovratni ventil, i potpuno mi je jasno čemu on služi na žiča. Dakle, u troškovnicima postoje brojne stavke, one su jasno navedene i Pionir je dobio posao zato što je stavio najniže moguće cijene, čak cijene koje su niže nego u nabavci. Samo da bi dobili posao. Ali meni je jasno što znači nepovratni ventil na sljemenskoj žičari. Već sam rekao, 1000 kuna je iznos koji svaki građanin grada Zagreba je morao platiti da bi se izgradila žičara. A bespovratni ventil služi sljedeće. Na žičari. Dakle, novac mora proći, onda kada prođe, ovdje se postavi ventil da se slučajno ne bi vratio. A ventil ima još jednu funkciju, a to je da se smrad korupcije ne bi nastavio širiti oko projekta sljemenske žičare. Dakle, novac građana, 1000 kuna po Zagrepčanu, otišlo je za žičaru i kad ode dalje, dakle, onda se stavi nepovratni ventil kako se ne bi slučajno vratio i kako se ne bi osjetio smrad korupcije, pošto je novac otišao za sada, evo imamo i sumnje u nepoznatom smjeru i neopravdano.